Zahtjev za priznavanje oznake Dokazana kvaliteta Hrvatska za sektor proizvodnje mesa peradi podnijela je Hrvatska poljoprivredna komora. Iz ministarstva podsjećaju kako je nacionalni sustav Dokazana kvaliteta uspostavljen radi postizanja još veće prepoznatljivosti i promičbe domaćih poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda, a naglasak sustava je na označavanju proizvoda s dodanom vrijednosti temeljenoj na dodanoj kvaliteti proizvoda koja proizlazi iz različitih čimbenika koji se odnose na način proizvodnje, kvalitetu sirovine ili konačnog proizvoda prvi sektor koji je prepoznao prednost ovoga sustava je sektor proizvodnje voća a zahtjev za priznavanje oznake dokazana kvalitete za voće podnijela je hrvatska voćarska zajednica te se od rujna prošle godine mogu kupiti jabuke označene ovim znakom a od nedavno i kruške oznaku dokazana kvaliteta u međuvremenu su dobila i domaća konzumna jaja i povrće